Kao što smo rekli u prvoj najavi, da. Danas počinje svjetski tjedan zelene gradnje. Što je to zelena gradnja? Reći će nam naše gošće. S nama je Petra Škevin, predsjednica Upravnog odbora Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju. Dobro jutro, Petra. Dobro jutro. Ivana Bakunić, direktorica Meridiana 16. To je poslovni park koji tako je, dobro jutro. Će zaživjeti sutra već. Sutra otvorenje, tako je. Dobro jutro. Dakle, svjetski tjedan zelene gradnje uključuje, vi ste predsjednica Hrvatskog odbora Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju, ali postoji 70-ak nacionalnih, jel tako, savjeta u svijetu i postoji zajednička jedna krovna organizacija. Tako je, postoji Svjetski savjet za zelenu gradnju i u 74 zemlje su prisutni savjeti za zelenu gradnju. Evo, jako mi je drago da od 2010. postoji u Hrvatskoj, izrazito smo aktivni na svjetskom nivou, negdje oko 27 tisuća različitih institucija, tvrtki i pojedinaca su članovi. U Hrvatskoj imamo 100 članova. Naš osnovni cilj je promocija zelene gradnje u Hrvatskoj. Petra, evo sam odmah da stanemo. Što znači zelena gradnja, da budemo što konkretniji? Zelena gradnja, odnosno održiva gradnja, je niz elemenata koji se koriste prilikom planiranja, izgradnje, ali ono što je najvažnije, korištenje, a jednog dana izbrinjavanja svih zgrada. Svjedoci smo toga da preko 40% stakleničkih plinova se ispušta zahvaljujući, odnosno nažalost, radi zgrada. Tako da jedan od glavnih elemenata zelene gradnje je energetska učinkovitost, koju smo svjesni, koja se vrlo primjenjuje u Hrvatskoj. No tu treba naglasiti. Pa i zakonski se primjenjuje. Tako je. To je znači jedan od elemenata zelene gradnje koji je apsolutno zakonski reguliran u Hrvatskoj, ali niz je drugih elemenata. Ono što bi ja prvo naglasila je učinkovito korištenje voda. Znači sakupljanje kišnice, recimo, za navodnjavanje zelenila u okolišu zgrade, zeleni krovovi, zatim poticanje električnih vozila, poticanje vožnje automobila, biciklima, korištenje, znači, obnovljivih izvora energije, kako iz sustava, tako da se proizvodi na samoj zgradi, znači bilo da su to solari, mini vjetroelektrane, korištenje takozvanih greenfield lokacija, znači gradnja na starim industrijskim lokacijama, nekorištenje zelenih površina koje su, znači, koje proizvode kisik, nego korištenje onoga što smo već u prošlosti iskoristili, poticanje korištenja javnog prijevoza, znači da gradimo zgrade tamo gdje već postoji mreža javnog. Zatim isto tako smanjivanje efekta toplinskih otoka, što često imamo u gradovima, znači kad imamo jako puno asfaltiranih površina, kad imamo tamne krovove. U svakom slučaju što više zelenila, ali ono što je jako važno danas i što je najvažniji cilj je kvaliteta života i kvaliteta zraka unutar zgrade, tako da takozvani health and well-being, znači zdravlje i dobrobit ljudi koji boravaju u zgradama je ono što je najvažnije u smislu zelene gradnje. Sad gledamo malo tamo i slike iza na velikom zidu, piše Business Park Meridian 16, tek će biti, sutra ćete postaviti ne kamen temeljac, nego platanu temeljac za otvaranje. O čemu će zapravo biti riječi na tom velikom? Tako je. I po čemu je zeleni taj park, prvi takav poslovni park? Znači, Meridian 16 Business Park je poslovni park koji se nalazi u okolici grada Velika Gorica, samo 20 km od centra grada Zagreba i u blizini nove zračne luke. Naš cilj je razviti takozvani eco-industrial business park. Što to točno znači? Znači da se mi od samih početaka razvoja poslovne zone rukovodimo načelima održive, odnosno zelene gradnje, kako je upravo Petra objasnila što to sve znači. Tako da već počevši od samog prostornog planiranja se nastoji uvesti što više tih elemenata održive gradnje. Primjerice, već pri gradnji infrastrukture, kako bi uopće omogućili dolazak prvih investitora, mi smo koristili upravo ta načela i eto, sretni smo što zapravo sutra prvi naš investitor kreće već sa gradnjom i tom prigodom, kao što ste i rekli, posadit ćemo, nećemo položiti kamen temeljac, već ćemo posaditi prvo stablo u zoni i time započeti u stvari i sadnju cijelog drvoreda uz postojeću prometnicu, to će biti oko 70 stabala. I kako se budu dalje prometnice gradile u samoj zoni, tako ćemo nastaviti pošumljavati. Tako je, upravo tako. Petra, htjela sam samo pitati, ovo je svjetski tjedan
pretpostavljam svaki tjedan ima svoju temu. Koja je tema ove godine? Ove godine su to zgrade gotovo nulte energije. To je, ajmo reći, novost koja je, nije toliko u stvari novost, jer već od početka sljedeće godine je obveza da se sve javne zgrade u Hrvatskoj koje idu na građevinsku dozvolu, da su projektirane po tom principu. To su zgrade vrlo visoke energetske učinkovitosti gdje bi se u principu 30% energije koje se koristi trebalo dolaziti iz obnovljivih izvora energije. To su vrlo sofisticirani sustavi, ali ono što je važno naglasiti, to nije jednako pasivna kuća, je visoko vrijedna energetska kuća i ono što je isto tako zakonska obveza od početka 2020. godine, znači i 18. i 20. su nam vrlo blizu, će se i sve druge zgrade morat projektirat i planirat po tom principu i naravno onda koristit na taj način. Lako je to reći, teže je to malo tako izvesti. Je, tako je. Koliko je to, ajde da budemo praktični, financijski veći trošak, da ne kažem skuplje, kada se radi zeleno. Da, kako reagiraju investitori konkretno? Je li im to otegnuto? I sami kupci na kraju. Ovako, različite statistike različito govore. U svakom slučaju najvjerojatnije par postotaka u samoj investiciji je to skuplja gradnja, ali ono što uvijek treba uzeti u obzir je cjeloživotni vijek trajanje zgrade. Uh-huh. Znači, sve zgrade koje su zelene, koje su učinkovite i koje su održive, one su puno jeftinije kod održavanja. Kasnije se sve to Tako, i to je ono što treba imati na umu, naravno da uvijek prva početna investicija je ono što je zahtjevno, ali treba iskalkulirati cijeli životni vijek i već i danas kada pričamo o energetskoj učinkovitosti, ako pričamo o zgradama A ili A+, ljudi već koji žive u takvim zgradama znaju da su računi puno manji, tako da evo sad je to pitanje one prve investicije ili manjih troškova tokom održavanja. Koja je tvoja zgrada kategorija? Nemam pojma. Ja sam B, ali nije, to je svoj. Moje A u svakom slučaju. No, polako ćemo i završiti ovaj razgovor. Samo da vas pitam, evo, Ivana za kraj, kada će prve tvrtke ući u park? Pa evo, sutra kreće gradnja prvog investitora koji će graditi skladišni prostor. Imamo već upita i za daljnje, tako da evo ja se nadam da će to vrlo brzo zaživjeti. Obzirom da se radi o velikoj površini, od prilike 1 000 000 kvadrata, potrajat će neko određeno vrijeme, ali nadam se zbog dobre lokacije i zapravo cijele priče da će to vrlo brzo zaživjeti. Da će to biti jedna profitabilna poslovna zelena Absolutno. Zona. Apsolutno. Vama uspješan poslovni vijek što se tiče ovoga cijelog centra nedaleko zračne luke, a vama uspješan tjedan. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. Pa.